Već idemo. Danas padaju maske. Dobar dan svima. Ja sam Vesna Ribarić, koordinatorica Facebook inicijative Od srca do srca za beskućnike i potrebite. Sve vas skupo pozdravljam. Nas je uobičajeno ovako malo, bez obzira što se borimo za populaciju koja se ne može sama pomoći. Ja ću na početku reći nekoliko riječi, iza toga će vam se obratiti suorganizator Mile Mrvalj, predsjednik humanitarne udruge Fajter. Nakon toga će naša Žana pročitati zahtjeve koji se upućuju prema Vladi Republike Hrvatske, prema pučkoj pravobraniteljici za ljudska prava i ono što je trenutno najvažnije, prema gradu Zagrebu, odnosno gradskoj upravi za socijalnu skrb. Četvrtom prosvjedu, klupa nije krevet, ovaj puta smo nadodali ulica nije dom, ali možemo slobodno reći ne samo da ulica nije dom, nego ne može biti niti dnevni boravak. Do sada smo održali 4 prosvjeda, rezultati svega toga je da smo dobili privremeno zimsko prenoćište, prvobitno u Vukovarskoj 235, koje nije bilo odgovarajuće, nije bilo sa minimalno tehničkim uvjetima, ali u pregovorima sa gradskom upravom uspjeli smo, ajde recimo, pritisnuti i dobiti nešto novo, zamjensko, to je ovo novo prenoćište, nažalost privremeno, u Ilici 29, na prenoćište, sa 30, minimalno 30 kreveta za muškarce i 5 kreveta za žene, sa dnevnim boravkom u kojem bi ljudi mogli okupati se, ostaviti svoje stvari, oprati svoje rublje i boraviti svi oni koji ne odlaze na bilo kakve poslove ili na nešto drugo, ugrijati se. Nadam se da će grad do negdje dana beskućnika 10.10. ove godine realizirati ovo obećanje o kojem smo razgovarali. Već 10 godina se borim kao aktivista za dostojanstvo beskućnika. Mnogi se pitaju zašto nema ovdje beskućnika, a mi se borimo za njih. Zato što oni sad u ovom trenutku se bore za svoju egzistenciju. Oni sada hodaju od karte do karte i zakupaju boce da bi preživjeli. Oni su jednostavno jedna populacija potpuno izgubljena, potpuno pogubljena i zato ovdje nema tih beskućnika. Međutim, žalostno je da nema više građana. Ovo što nema beskućnika, to me ne čudi, ali nema građana. Ovo